Služenjem parastasa i polaganjem cvijeća na spomen obilježju u Kasindolu, Istočnoj Iliđi, odata je pošta za 99 poginulih boraca Kasindolskog bataljona Vojske Republike Srpske. Borci ovog bataljona stali su u odbranu srpskih ognjišta na širem području Sarajevskog ratišta od Treskavice do Olova. Uzbrojene kulturne i sportske manifestacije u okviru manifestacije Dani Kasindolskog bataljona svake godine organizuje se i pohod na Klanac, gdje su mučki ubijena 4 borca. Posebna pažnja posvećuje se istorijskim časovima kako bi mlade generacije sačuvale sjećanje na borbu srpskog naroda za Republiku Srpsku. To su ljudi koji su živjeli u Kasindolu, domaćini ljudi koji su svoj život ostavili na ovoj teritoriji ovdje da ne bi muslimanske jedinice probile i da ne bi napočinile zločin. To ne smijemo da zaboravimo i dok god smo mi živi, ostatak boraca i majki i ratni vojni invalida, i svi mi borci koji smo se borili za Republiku Srpsku, ovo se ne smije zaboraviti. Svima nama je velika čast što smo svake godine ovdje, mogu da kažem, u sve većem i većem broju. I ono što je bitno, znači, ovo se ne smije zaboraviti i mi smo dužni, znači, mi koji smo izgubili svoje očeve u ratu, kao i saborci i majke poginulih boraca, ne smijemo zaboraviti zašto su te žrtve pale i trudimo se, znači, da to obilježavamo iz godine u godinu i da se to ne zaboravi.